Gospođo von der Leyen, prije nego krenem na svoju raspravu, samo bih vas htio pitati hoće li Europska unija u kojoj vladaju ovakvi odnosi preživjeti sljedeću gospodarsku krizu? Vi predstavljate sve ono što je pogrešno u Europi, vi predstavljate centralizaciju, vi predstavljate deficit demokracije, vi predstavljate ekonomsku hegemoniju centra u odnosu na periferiju. Govorimo o centralizaciji. Evo prije nekoliko dana Italija je dobila svojeg 7. predsjednika Europskog parlamenta. Čestitam gospodinu Sassoliju. 7. predsjednika Europskog parlamenta, Njemačka i Francuska, ispravite me, imale su već 6, mnoge zemlje u centru veći broj, dok 15 zemalja periferije, uključujući Hrvatsku, imalo je ravno 0. Slična stvar je i u Europskom vijeću, slična stvar je u Europskoj komisiji. Kada će Hrvatska ili neka druga članica, Malta, Slovačka, dobiti svoj pošten dio, fair share? Nikada. Što se tiče demokracije, dolazite ovdje pred nas, a nemate legitimitet. U kojem izbornom procesu ste vi sudjelovali? Kojim ste se to vi biračima predstavljali da imate ovdje legitimitet tražiti od predstavnika tih birača, njih 200 milijuna, legitimitet? Dogovor u Briselu je nepošten, nepravedan, on je nedemokratski, dogovoren je iza zatvorenih vrata, a nos ovdje dovodite pred gotov čin. Opet su se stare moćne članice u centru dogovorile, Francuzi će uzeti centralnu banku, Njemci će uzeti komisiju, Belgija će uzeti vijeće, za periferiju opet ništa. Govorite o Siriji, kako ste uzeli dječaka iz Sirije u svoj dom, svaka vam čast. Međutim, drugom rukom govorite o NATO-u, trajnom generatoru nestabilnosti i imperijalističkoj sili koja ne služi miru. Od takvog odnosa Hrvatska nema koristi, samo štete. Može se raditi ili pošteno ili nikako. Moj glas nećete imati.